Dobrodošli u novo izdanje filmskih vijesti Klasik TV-a. Ovogodišnji filmski festival u Berlinu prikazat će čak 3 igrana filma iz naše regije. U službenu konkurenciju uvršten je novi film Oskarovca redatelja Danisa Tanovića Epizoda u životu berača željeza. Istinita priča o diskriminaciji u suvremenom bosansko-hercegovačkom društvu u Berlinu će doživjeti svjetsku premijeru, te se natjecati za nagradu Zlatni medvjed. U Berlinu će premjerno biti prikazan i novi film Bobe Jelčića Obrana i zaštita. I to u programu Forum koji je posvećen djelima koja njeguju nekonvencionalne filmske pristupe. Priča prati jedan dan u životu sredovječnog muškarca u suvremenom Mostaru. Sam redatelj kaže kako je film nastao iz njegove potrebe za definicijom trenutne psihološke situacije u Mostaru. Glavne uloge pripale su Bogdanu Dikliću i Nadi Đurevski. Još jedna evropska premijera dogodit će se u Berlinu. Riječ je o srpskom filmu s manjinskim hrvatskim koproducentom Krugovi, srpskog redatelja Srđana Golubovića. Riječ je o priči o posljedicama herojskog čina, vraćanju duga i potrebe da se dobro dobrim vraća. Zvuči zanimljivo. Započelo je snimanje novog filma Zrinka Ogreste Projekcije, prema tekstu Lade Kaštelan. Radi se o filmu čija se radnja događa u terminu i prostoru održavanja seanse grupne psihoterapije. Ovaj renomirani redatelj priznaje da nema iskustva s ovakvom režijom, no veseli ga rad na nepoznatom terenu, na kojem će s njim biti glumci Jelena Miholjević, Bojana Vojec, Ksenija Pajić i mnogi drugi. U okolici Slunja u tijeku je snimanje filma i serije Most na kraju svijeta Branka Ištvančića, ratnog trilera prema scenariju književnika Josipa Mlakića, o potrazi policajca za starcem koji je nestao u selu gdje Hrvati živi u kućama izbjeglih Srba. Glavne uloge tumače Aleksandar Bogdanović, Bora Stjepanović i Vlatko Dulić. Film Kad svane dan Gorana Paskaljevića vratio se s Međunarodnog filmskog festivala u Palm Springsu, gdje je osvojio specijalnu nagradu žirija. Inače, ovaj festival jedna je od najvećih filmskih manifestacija u Sjevernoj Americi. Osim najnovije američke produkcije, prikazuju se i strani filmovi koji ulaze u konkurenciju za Oscar izvan engleskog govornog područja. Hrvatski filmovi u posljednje vrijeme postali su iznimno popularni među kinoposjetiteljima. Tako je romantična komedija Vlatke Vorkapić, Sonja i Bik s Juditom Franković u glavnoj ulozi skupila preko 80.000 gledatelja i tako postala peti najgledaniji hrvatski film u kinima od 1990. godine. Još je uspješniji novi film Vinka Brešana Svećenikova djeca, za kojeg se i dalje traži karta više. Komedija o lokalnom župniku koji pokušava povećati natalitet na jednom otoku bušenjem kondoma u jednoj mjesnoj trafici već je vidjelo više od 100.000 gledatelja. Čestitamo! 28. veljače u hrvatskim će kinima premjerno zaigrati novi dječji film o hrabrom dječaku Koku, nastavak vrlo uspješnog filma Koko i duhovi. Nastavak se zove Zagonetni dječak, režirao ga je Dražen Žarković, dok je glumačka ekipa uglavnom ostala ista. Predvodi je Antonio Parač kao Koko. Za sada možemo vidjeti tek teaser filma, no uspjeh ne sumnjamo. Nakon odličnog prijema serije Jesen stiže Dunjo moja Klasik TV u utorak, 5. veljače u istom terminu, utorkom od 20:05, počinje emitirati još jednu sjajnu seriju, Policajac s Petlovog brda. Puca mi glava. Glavni junak serije je dobrodušni policajac Boško Šimić, koji živi sam s 5 djece koji ima 4 bivše žene. Njih 4 čak se međusobno druže i ogovaraju ga, dok Boško djeci glumi i oca i majku, te istovremeno rješava probleme na poslu. Seriju, snimljenu 1993. godine, režirao je Boško Vukobratović. Glavnog junaka Boška igra Ljubiša Samardžić, dok njegove bivše supruge tumače sve same filmske prvakinje. Milena Dravić, Svetlana Bojković, Neda Arnerić i Maja Sabljić. Također, zanimljivo je da su među mladim glumcima koji igraju djecu dvije velike buduće filmske zvijezde, Branka Katić i Katarina Radivojević. Došli smo do kraja i još jednih filmskih vijesti Klasik TV-a. Ostanite i dalje uz naš program.